dobrovoljna vatrogasna društva okupljaju posebne ljude. One koji bez naknade i ikakve osobne koristi spremno ustaju u bilo koje doba dana, napuštaju obitelj, prekidaju ručak kako bi spašavali od vatre, vode ili bilo koje druge opasnosti nepoznate ljude i njihovu imovinu ili prirodu koja nas okružuje. Nemamo to pravo zaboraviti, a jednoga od njih prisjetit ćemo se na početku ove priče. Davor Kovačić, vatrogasac koji se nije vratio s intervencije prilikom posljednje poplave u Zagrebu, bio je godinama ljeti dio ekipe koja je čuvala Dugi otok. Članovi DVD-a Sali željeli su prije svega zahvaliti mu još jednom i poručiti da će ga zauvijek čuvati u sjećanju. Prošloga smo ljeta posjetili ove iznimne ljude i doznali kako ih samo 20-ak brani naš najdulji otok, tih 50-ak kilometara i još 3 otoka koji pripadaju pod njihovu nadležnost. Ove godine situacija je znatno bolja i eto razloga za ponovni posjet Dugom otoku. Ove godine smo se i u samom DVD-u pojačali sa 14 novih vatrogaskinja vatrogasaca, od čega znači troje novih vatrogaskinja i četvero novih vozača, tako da smo podigli operativnu spremnost na jednu veću razinu, jer je što se tiče opreme, tu se pokrivamo, krpamo kako tako, ali uvijek je ljudski faktor najbitniji u cijeloj priči. Novi su članovi teoretsko i praktično osposobljavanje prošli na Dugom otoku i u Zadru. Puno nam je pomogla vatrogasna zajednica grada Zadra, općina Sali i svi ostali članovi koji su doprinijeli svojim radom. Cure i dečki su bili sjajni, instruktori u Zadra su također jako zadovoljni. Među vatrogascima, pa i onim profesionalnim, nema mnogo žena. No što se tiče članica postrojbe, stajališta su jasna. Mi svi kad smo u uniformi, mi smo svi prije svega vatrogasci, odnosno vatrogaskinje. I ostavlja se sve ono ovo zemaljsko sa strane i gledamo jedne na druge kao kolege. Kad je reč o odorama, oprema i priprema svakog člana DVD stoji 5000 kuna. Novca uvijek nedostaje, a vatrogasni dom na otoku i dalje je samo san. No na pitanje zašto? Ona je kratko odgovorila kao pa ko će. Kao, ako nećemo mi sami koji smo dolje, ko će nam kao pomoći. Dok se tako razmišlja, nema straha ni za budućnost. Što si ti kad budeš velika? Pa, bit ću vatrogasac. Nije ti to, nije te strah, nije opasno? Opasno, ali meni strah. Djevojke već imaju pune ruke posla. Pa treba pomoći, fali nas, a otok vječno uvijek gori, tako da zašto ne? Potrefilo se u pravi trenutak da mi je došlo da to napravim i to je to. I kako ti se za čas čini? Super. Iako žene u vatrogasnim društvima nisu brojne, kolege u njima vide ravnopravne suborce u situacijama koje ih čekaju. Pa djeluje ohrabrujuće. Nećemo se manje se bojimo požara i vatre kad vidimo da su cure s nama. Mislim, one su jednake kao i mi, nema tu muško-žensko. A kako se one osjećaju među njima? Super, divni su, ali ravnopravnost, totalna ravnopravnost među spolovima. Što smo ih htjele, za to se borimo. Svaki je detalj važan i treba ga uvježbati. Kako složiti opremu da bude spremna za hitno korištenje u situaciji kad nema vremena za razmišljanje ili kako rukovati vodenim topom. Vježba se čini jednostavnom, no itekako je važno uvježbati rukovanje opremom. Kada se cijevi motaju onako u zavojnicu, kad ideš kroz šumu, ona ti neće zapinjati. Ona može zapet za ovo izgoreno ili neki za kamik ovdje na teren kakav je, znate sami. Vježbu je zapovjednik ocijenio uspješno. Jako sam ponosan na vas, bili ste jako dobri. Ovo vam je uvertira ono što vas čeka na terenu, možda već od sutra, jer zovu suhe nevere, tako da za vikend, tako da treba biti pripravan i znat na vozilima gdje što stoji, da znamo da znate usred noći kako ćete se ponašati, što ćete koristiti. Malo zbog atraktivnosti vježbe, malo zbog prisutnosti kamera, tog je poslije podneva u Zaglavskoj luci bilo poprilično djece i ostalih članova obitelji vatrogasaca. I svi su se dobro zabavili. Zašto ne? Kad je opasno i zbog toga smo i pristupili tome da bar, ajmo reći, nešto znamo, jer kad nastupi panika ili nešto je sasvim druga priča.
A ovako, ovo za dicu je super, meni isto, ja sam se kad dite sad osjeća, tako da je to ono, lipo, ugodno. I trebali bi možda i češće biti vježbe i da dica to i češće vide, pa će jednog dana i oni biti jedni od nas. I ostaju uvijek spremni za šalu, pa i objašnjavajući zašto vatrogastvo. Zbog toga što ne naš zapovjednik obećao da ćemo biti na televiziji i voziti se u kanaderu. Nakon uspješne vježbe slijedi druženje. Našali će se nasmijati, ali i prodiskutirati ozbiljno o tome što su naučili. Tereza, Jadranka i Lucija prve su žene koje su na Dugom otoku završile punu obuku i dobile zvanje ravnopravno muškim kolegama. Ponosne su na to, a mi im svima želimo što više uspješnih vježbi i dobrih druženja, te što manje intervencija.